Šta nam se sve to dešava čekajući predsjedničke izbore i funkcionalni ustavni sud? Ima li legitimitet vlast danas u Crnoj Gori? A znamo li ko je vlast? Šta nas to sistemski spriječava da se do kraja izborimo sa korupcijom i organizovanim kriminalom? Andrej Milović i Milun Zogović u utorak na A+ televiziji.